Danas se obilježava 17.11. Međunarodni dan prijevremeno rođene djece i tim povodom donirali smo bolnici Travnik u odjelu pedijatrije jednu vrijednu donaciju zahvaljujući Zavodu za javno zdravstvo Srednjobosanskog kantona i gospodinu Karakašu. Evo moram reći, u svijetu se rodi oko 15 milijuna prijevremeno rođene djece. Po nekim istraživanjima u Bosni i Hercegovini na svaki 10. porod jedno je prijevremeno rođeno dijete i ovim svime što radimo i potičemo svijest kod ljudi o prijevremenom porodu. Dakle, ovaj mjesec, ljubičasti novembar, mjesec posvećenosti prijevremeno rođenoj djeci, zaista ima veliku važnost i značaj. Upravo je Zavod za javno zdravstvo Srednjobosanskog kantona se aktivno uključio i među prvima je koji je zaista pružio ruku podrške udruženju Mali heroji iz Viteza upravo u vidu ove donacije i s ciljem da i druge ustanove, kako javni, tako i privatni sektor, pomognu radu ovog udruženja. Također, s ciljem edukacije javnosti, ali i usmjeravanja pažnje o problemu prijevremeno rođene djece, Zavod za javno zdravstvo Srednjobosanskog kantona organizuje predavanje 29.11. u 17:30, dakle u srednjoškolskom centru u Travniku. I ovom prilikom pozivamo sve zainteresovane da nam se pridruže taj dan na tom predavanju. Dakle, jako je važno za zdravstvene djelatnike ukoliko žele da se prijave, dakle da prisustvuju predavanju, da se prijave na našu stranicu, Facebook stranicu u svrhu izrade certifikata ili putem našeg službenog maila. Također za prijevremeno rođenu djecu, dakle koja će prisustvovati predavanju sa svojim roditeljima, neophodna je prijava i za njih će biti obezbijeđeni poklon paketi od strane naših sponzora Violete.